Dobar dan, dobrodošli u još jednu video lekciju za katolički vjeronauk u petom razredu. Moje ime je Martina Filipović i danas ću biti vaša vjeroučiteljica. Zajedno ćemo proći temu podjela Biblije. Nakon ove teme moći ćete navoditi temeljne sadržaje Starog i Novog Zavjeta, imenovati biblijske knjige Novog Zavjeta, Evanđelje, Evanđelja, Djela apostolska i poslanice, te navoditi poruke pojedinih biblijskih tekstova. Važne upute za današnji rad. Snimku gledajte pažljivo i koncentrirano. Prema potrebi, video možete u svakom trenutku zaustaviti, ubrzati ili ga vratiti unatrag. Te na kraju ove video lekcije riješite kviz. Za sve što je potrebno, molim još jedan veliki osmijeh. Što vidite na ovim fotografijama, djeco? Da, to su sve Biblije. No koje su to ovdje Biblije? Biblija za mlade, obiteljska Biblija, dječja Biblija, Biblija za djecu, krsna Biblija i Biblija za odrasle. Što mislite, govore li svaka od ovih Biblija o istim temama? Da, govore. A u čemu je onda razlika? Razlika je u načinu kako govore o tim istim temama. Jer nije isto slušaju li riječ Božju djeca, mladi ili odrasli. Fotografije koje vidite ispred sebe su fotografije Biblije iz mog doma. Vjerujem da i vi kod kuće imate Bibliju. Biblija znači knjižice. Knjižice je riječ u deminutivu množine. Dakle, riječ koja označava puno malih knjiga. Biblija je zbirka knjiga od 73 knjige. Zbirka je raznovrsnih spisa koji su nastali tijekom više od 1000 godina. Drugi nazivi za Bibliju su Sveto pismo, pismo ili Božja riječ. Svi ovi nazivi nas upućuju na jednu važnu činjenicu, a to je prisutnost Božje riječi u našem životu. Biblija se dijeli na dva dijela. Sjećate li se možda iz drugog razreda, koja su to dva dijela? Tako je, prvi dio Biblije zove se Stari Zavjet, a drugi dio Biblije zove se, odlično, da, Novi Zavjet. Stari Zavjet počinje knjigom koja se zove Postanak. Zatim nastavlja sa povijesti izraelskog naroda, te završava s prorocima koji navještuju dolazak Mesije, odnosno Isusa Krista. A Isus Krist je osoba s kojom počinje Novi Zavjet. U Novom Zavjetu čitamo o Isusovom životu, o životu njegovih učenika i apostola, o životu prve kršćanske zajednice. Novi Zavjet završava s knjigom Otkrivenja. Stari Zavjet ima 46 knjiga, a Novi Zavjet 27, što je ukupno onda onih 73 knjige. Biblija je, djeca, dakle knjiga od 73 male knjižice. Danas ćemo se pozabaviti drugim dijelom Biblije, odnosno Novim Zavjetom. U Novom Zavjetu postoje nekoliko knjiga, a one su nam važne zbog toga što će tekstovi iz tih knjiga biti temeljni tekstovi za peto vjeronaučno godište. Tekstove koje ćete često čuti i slušati na satovima katoličkog vjeronauka. A ti tekstovi se nalaze u sljedećim knjigama. Tu su nam Evanđelja, Djela apostolska i Poslanice. Dakle, upravo u Evanđeljima, Djelima apostolskim i Poslanicama danas želimo više govoriti. No, poslušajmo malo bolje što nam to oni danas žele reći. Evanđelja. Evanđelja su najčešći naziv za kršćansku poruku.
poruku života, poruku nade i pobjedu Isusa Krista nad smrću. Evanđelja su i navještaj upravo te radosne vijesti o Božjem kraljevstvu. Sigurna sam da se sjećate da postoje 4 evanđelista. Tako je, Matej, Marko, Luka i Ivan. Evanđelja su pisana od druge polovice 2. stoljeća. I upravo ta 4 evanđelista su svjedočanstvo naše vjere i podudaraju se u svim glavnim točkama, iako su na prvi pogled različita. Za vas sam danas iz evanđelja izabrala jedan kratki tekst. Tekst je iz Lukinog evanđelja, 6. poglavlje, 37. do 38. redak. Ne sudite i nećete biti suđeni. Ne suđite i nećete biti osuđeni. Praštajte i oprostit će vam se. Dajte i dat će vam se. Mjera dobra, nabijena, natresena, preobilna, dat će se u krilo vaše, jer mjerom kojom mjerite, vama će se zauzvrat mjeriti. Djela apostolska. Još jedna knjiga Novog Zavjeta. Za djela apostolska znamo da ih je napisao Sveti Luka. Luka evanđelist. Opisuju širenje kršćanstva i život prvih kršćana. I upravo nakon 50-nice, rođendana crkve, kršćani su primili snagu od ozgor, snagu Duha Svetoga, te počeli neustrašivo širiti vijest o Isusovom uskrsnuću, radosnu vijest. Kako su je oni širili, osnivali su kršćanske zajednice, a u djelima upravo piše o životu tih prvih kršćanskih zajednica. Radosna vijest se širila po cijelom tada poznatome svijetu, a to je otprilike bilo svo priobalje Sredozemnog mora. Poslušajmo biblijski tekst o životu prve kršćanske zajednice iz djela apostolskih, 2. poglavlje, 42. do 47. redak. Bijeho postojani u nauku apostolskom, u zajedništvu, lomljenju kruha i molitvama. Strahopoštovanje obuzimaše svaku dušu. Apostoli su činili mnoga čudesa i znamenja. Svi koji prigrliše vjeru bijahu združeni i sve im bijaše zajedničko. Sva bi imanja i dobra prodali i porazdijelili svima kako bi tko trebao. Svaki bi dan jednodušno i postojano hrlili u hram. U kućama bi lomili kruh, te u radosti i prostodušnosti srca zajednički uzimali hranu, hvaleći Boga i uživajući naklonost svega naroda. Gospodin je pak danomice zajednici pridruživao spašenike. Poslanice ili pisma. Poslanice su pisma koje su apostoli pisali zajednicama koje su osnovali. Primanjem darova Duha Svetoga, apostoli su se ohrabrili i krenuli navještati radosnu vijest. Na svojim su putovanjima osnivali zajednice, a zajednice iz kojih su otišli, a željeli su s njima ostati u kontaktu, pisali su im pisma. U pismima su ih često pitali kako su. Ohrabrivali su ih, davali su im savjete za svakodnevni život. Na primjer, Sveti Pavao je putovao na 4 misijska putovanja i na tim putovanjima osnovao je mnoge zajednice, ali je napisao i mnoge poslanice ili pisma. Među nekima su poslanica Filipljanima, poslanica Rimljanima, poslanica Galačanima i poslanica Efežanima. U prvoj poslanici Korinčanima Sveti Pavao zajednici u Korintu piše i ove retke. Ljubav je velikodušna, dobrostiva je ljubav, ne zavidi, ljubav se ne hvasta, ne nadima se, nije nepristojna, ne traži svoje, nije razdražljiva, ne pamti zlo, ne raduje se nepravdi, a raduje se istini, sve pokriva, sve vjeruje, sve mu se nada, sve podnosi, ljubav nikad ne prestaje. A
sada ostaju vjera, ufanje i ljubav. To troje, a najveća je među njima ljubav. Primjerima ovih biblijskih tekstova Isus kuca na vrata našeg srca. Kuca jer želi ući, želi ljubavlju i dijelima milosrđa promijeniti naše srce. A na nama je, puštamo li ga u srce i želimo li promjenu. Svi ovi primjeri biblijskih tekstova govore nam kako je biblijski govor često u prenesenom značenju, kroz priču ili slikovite prizore. Što mislite zašto? Tako je, puno je lakše zapamtiti ako nešto sami učinimo. Puno je lakše zapamtiti ako nešto vidimo. I puno je lakše zapamtiti ako nešto doživimo. Stoga je i biblijski pisac koristio upravo te priče i slikovite prizore iz svakodnevnog života kako bi ljudima približio Božju riječ i Božju poruku. Za one koji žele znati više. U starozavjetnim dijelom Biblije postoje knjiga psalama ili biblijskih pjesama. 150 ih je ukupno, a najviše ih je napisao David. Knjiga psalama sadržava molitve radosti, nade, te molite prošnje za pomoć i oproštenje. Danas, mnogo godina nakon što su psalmi napisani, psalmi se uglazbiljuju. Stoga sam za vas danas pripremila jedno iznenađenje. I dva iznenađenja. Dva su uglazbljena psalma. Prvi se nalazi na poveznici bit.li / psalam 1, a drugi bit.li / psalam 2. Poveznice upišite u alatnu traku. Oba psalma pjeva zbor navištenje iz župe navištenja Blažene Djevice Marije u Velikoj Gorici. Uživajte, a možete i zaplesati. Vjerujem da ste uživali u taktovima i notama psalama. A sada je vrijeme za kviz. Poveznica koja se nalazi ispred vas. bit.li / velikim slovima podjela Biblije donosi nam jedan kviz. Poveznicu upišite u alatnu traku vašeg računala. Video sada zaustavite i riješite kviz. Sretno! Nadam se i vjerujem da vam nije bilo teško. No provjerimo koliko ste toga znali. Ukoliko ste imali 8 do 10 bodova, pažnja i koncentracija uvijek dovode do super rezultata. Bravo za tebe! Imao si možda 5 do 7 bodova. Potrudi se biti pažljiviji. Bolje se koncentrire za vrijeme trajanja videa. A ako si imao 2 do 4 boda, za tebe je ova tema zahtjevna. Vjerujem da će ti dodatno gledanje video lekcije pomoći. Do nekog sljedećeg viđenja, Boži blagoslov i doviđenja.